I smiri se vjetar i nasta velika utiha. Tada im reče, što ste bojažljivi, kako nemate vjere? Pozdrav dragi ljudi, dobar dan, ja sam Mato Topić, dobrodošli u novi video. Primijetio sam da preko 70% ljudi koji gleda moje videe, sve ono što radim, nisu pretplaćeni. Pa ako ti nije teško, ništa stvarno ne košta besplatno, stisni samo dole ono gdje ti piše subscribe ili pretplati se ono sa crvenom bojom i lajkaj nešto, komentiraj iz razloga kako bi taj video bio i predložen drugima. Hvala ti. Vidi ovako, svaki put kad idem snimati, kratko se pomolim, u glavi čisto imam naslov, dakle temu o kojoj ću govoriti i to je to. Želim da dođem pred vas iskren, spontan, jednostavan i onako kako budem nadahnut u tom trenutku, kako se osjećam, tako da i progovaram. Danas je bilo nešto malo drugačije, dakle sve sam pripremio za snimanje, sjeo sam i praznina. Dakle, hoću reći, hoću neku temu, sve mi nekako čini se kao bez veze, jednostavno kao da ne mogu progovoriti i šta ću onda, kao i uvijek, krenio sam se moliti, krenio sam šetat malo po stanu, to je do duše potrajalo sat vremena i kao neka praznina, ne znam što da vam danas progovorim. I onda mi je došlo nekako na srce jedna situacija iz Evanđelja koju ću sa vama podijeliti, a puno puta, osobito kod nas vjernika, u posljednje vrijeme počelo se događati nešto loše. Nije to toliko loše da se ne može ispraviti, ali činjenica je da je krenulo nadvladavati. E pa nećeš, sad ćemo mi to srezati. Dobili smo osjećaj, dobili smo dojam u nekim situacijama kao da nas je Bog napustio, kao da Bog ne mari, kao da Bog ne zna što se danas događa današnjem čovjeku u sadašnjem trenutku. Bombardirani smo sa milijun i jedne strane. Nije jednostavno, puno ljudi oboljeva, puno ljudi je u strahu, tjeskoba, depresija, anksioznost. Pa onda dolazimo do toga da toliko ne samo starih već i mladih je krenulo pucati u glavi. Dolazimo do nekih psihičkih stanja koja nisu dobra. Zato ostanite do kraja ovoga videa da zajedno možemo razmišljati nad ovom temom i da možemo otkloniti sve ono što ne valja i sve one konce, lance gdje smo svezani sa ovim strahom, sa ovom mišlju, da to presjećemo. Ako ne ideš karama, brate, neku macolu ćemo imati da sve odsjećemo. Zašto? Zato što smo slobodni, zato što smo na radost, na mir, na blagoslov pozvani. Slušaj sada ovaj jedan događaj koji mi je evo onako baš čisto, bistro došao u glavu kada sam razmišljao što da ti danas progovorim. Ovako, dakle, radi se o Markovom evanđelju, to je 4. poglavlje od 35. do 41. retka. A kaže ovako, uvečer istoga dana kaže im, prijeđimo prijeko. Oni otpuste mnoštvo i povezu Isusa kako već bijaše u lađi. A pratile su ga i druge lađe. Na jednom nasta žestoka oluja, na lađu navale valovi, te su je već gotovo napunili. A ona krmi spavaše na uzglavku. Probude ga i kažu mu, učitelju, zar ne mariš što ginemo? On se probudi, zaprijeti vjetru i reče moru, utihni, umukni. I smiri se vjetar i nasta velika utiha. Tada im reče, što ste bojažljivi, kako nemate vjere? Oni se silno prestrašiše, pa se zapitkivahu, tko li je ovaj da mu se vjetar i more pokoravaju. Ajmo krenuti od početka. Učenici idu preko vode. Zašto? Ne zato što je to bilo van neke Božje volje, zato što su imali neke fiksne ideje u glavi, već Isus im kaže, prijeđimo preko. I sad pazi ovo, one s njima u čamcu idu preko vode i krene ogromna oluja. Valovi su krenuli nadilaziti tu malu lađicu, malu barku, voda je krenula ulaziti, krenuli su tonuti, dakle, krenuli su umirati, dakle, gotovo, game over. Ajmo to prenijeti na našu situaciju. Ova situacija sa virusoneom, pogledaj šta se događa, šta se zbiva u cijelom svijetu, toliko nereda, toliko cenzuriranih nobelovaca, znanstvenika, doktora, nešto smrdi, nešto je čudno. Ljudi su počeli pucati, ljudi su se počeli dijeliti na one koji su nešto primili, na one koji nisu nešto primili. Istina se cenzurira, gledam ove isto naše medije, doslovce ove koje razmišljaju, možda malo drugačije, stavlja se kroz neke etikete, kroz difamiranja, kroz ružne izjave. Dakle, zapitam se tko je tu lud. Sve ono što je dobro počinje se nazivati lošim, zlim, a ono što je loše, što bi trebalo biti sramota, užas,
to je kao ok. Još tragičnije od svega je što je to jedna mala šačica ljudi, jedan mali postotak koji dirigira jednoj velikoj većini. Kada gledam sa ove strane, samo ljudi koje poznajem i znam u kakvim su stanjima iz razloga ove situacije, što im je sve nanijelo na nekoj psihičkoj bazi, pa i tjelesnoj, fizičkoj, duševnoj. Ljudi su krenuli pucati, ljudi su u strahu, dakle nije nikako dobro. Na jedan način čini nam se kao da nas je Bog ostavio. Znamo koliko je Bog jak, znamo koliko je moćan, a Bog kao da spava, kao da ga se ne tiče. Nije tako. Učenici bude Isusa i kažu mu, slušaj ono, ginemo, pomaži, spasi nas. On pod broj jedan prvo utihne, znači slušaj oluja, slušaj vjetre, tišina. Na njegovu riječ sve je postalo mirno. I onda se okrene njima, što ste bojažljivi, zašto nemate vjere. Zanimljivo mi je, Isus njima ne govori, bravo, dečki, dobro ste napravili, samo vi mene zovete, ja ću to sve riješiti. Već Isus upire prst u njih, zašto ste bojažljivi, gdje vam je vjera? To Isus govori i nama danas. Isus nije zaspao na način da ne mari, da ga boli briga. Već Isus zna kolika je snaga u nama. Ne zato što smo sami po sebi to zaslužili ili tako nešto, već je On taj koji je u nama. Možda spava na neki izvanjski način, ne vidimo sada da se nešto događa na ne znam kakav spektakularan način, ali Isus po ovom primjeru možemo vidjeti da nam govori ogromnu snagu imaš u sebi. Ako je Isus njih pitao zašto ste bojažljivi, znači njemu je to bilo nevjerovatno, kako to da ste bojažljivi, čemu strah? Kršćanin, onaj koji vjeruje, on se ne boji na takav način, zato što zna koga ima u sebe. I onda opet prst, gdje vam je vjera? Vjera je dar, taj dar imaš, taj dar ti je darovan, služi se tim darom. Zamisli sada da dobiješ neki najnoviji mobitel od nekoga na poklon, dakle dobiješ dar, pa šta šaj s njim, normalno da ćeš ga koristiti, nećeš ga baciti tamo u neki podrum, pa eto nek trune. Ponekad mi to činimo sa darom koji nam je darovan, a to je dar vjere, a taj dar je jači nego bilo koji dar. Isus želi da se mi s njime služimo. Možemo na ovaj događaj gledati na način, idemo ga probuditi, možemo i to napraviti, to također činimo. Ali vjerujem da kroz ovaj događaj Isus nam želi reći, ogromnu snagu imaš u sebi, darovana ti je vjera, ja ću u tebi djelovati. E to poručuje svakome od nas i to danas. Bez obzira kakav strah, bez obzira kolika oluja, neimaština, bolest, što god da te snašlo, u sebi imaš takvu moć koja ti je darovana, da možeš umiriti oluje, da možeš stišati vjetrove, da nećeš potonuti ukoliko vjeruješ, ukoliko se služiš darom koji ti je darovan. Iznad svake bure, iznad svake oluje, iznad svake prepreke. Zlo u svijetu je neminovno, jako, ogromno, ali dobro, sine moj, je toliko jače, toliko iznad da je to neusporedivo. I sad Bog može sve riješiti na način ovako napravi, sve je riješeno. Ali ne, Božja psihologija je drugačija. On preko nas malenih, preko nas i slabih i grešnik, želi se proslaviti. E tu je još veća njegova snaga, veličina. Te želi da mi budemo sudionici njegove moći, sudionici radosti, sudionici pobjede. Ne na način da on sve rješava, već je nama dao jedne drugima i dao nam je dovoljno da imamo da se suprotstavimo zlu ovoga svijeta. I ne samo da se suprotstavimo, već da izađemo kao pobjednici. To bi, dragi moji, za danas bilo sve. Nadam se da vam se svidio video. Slobodno komentirajte kako vi na to sve gledate. Prokomentirao sam jedan događaj i moram vam priznati da obožavam zaista Božju riječ. Ovo je novi zavjet koji sam dobio od prijatelja Matea još 2012. Čak ovdje ima i stoji datum kad sam zapravo počeo onako baš konstantno čitati Božju riječ. Evo, ne znam sad da li će se vidjeti, 28.1.2013. Dakle, 2013. sam čak tu napisao datum i od tada baš sam se bio uhvatio i zavolio Božju riječ zato što je toliko aktualna za ovo današnje vrijeme i uvijek će biti, da je to nevjerovatno. I zanimljivo je da, na primjer, ovaj jedan događaj koji sam ja komentirao, svaki put kad čovjek razmatra, kada bdije na tom riječu, uvijek Bog nešto drugo progovori. Tako da, dragi moji, to bi za danas bilo sve. Čuvajte mi se, držite mi se. Odo ja sada, ajmo.